Sanacija cesta oštećenih u potresima u općini Brdovec financiranih iz Europskog fonda solidarnosti odvijao se u dva vala, a zbog velikog opsega posla predviđeni rok od 30. lipnja je produžen. Tu su bili natječaj koji smo potpisali ugovor sa Ministarstvom prometa, to je iznos od 5 milijuna 600 tisuća eura. Prvi natječaj koji je dobila firma Kolas, mi smo tu napravili 90 i nešto posto do 30.6. Još su u toku neke završne radovi, međutim evo to smo prebacili još na razdoblje do 30.7. Sa papirima do 15.8. bit će gotovo apsolutno sve, znači to je 5 milijuna i 600 tisuća eura. Tu smo doista zadovoljni sa izvođačem, sa izvođenjem, jasno da ima uvijek grešaka, uvijek ima nekih stvari koje nisu idealno odrađene, to će se popraviti i završiti. A drugi natječaj je vezan uz vouchere, isto ministarstva graditeljstva, ali isto ide preko ministarstva prometa, tu je iznos 2 milijuna i 400 tisuća eura. Tu je malo bilo problema jer izvođač nije mogao rekrenuti na vrijeme, pa evo problemi su jasno i sa, u ovom trenutku nema asfalta, nema materijala, nema radnika, sve to skupa nije bitno spomenuti, ali evo malo opravdanje zbog toga što nismo na vrijeme završili, ali smo dobili odgodu od mjesec dana i vjerujem da ćemo u mjesec dana završiti apsolutno sve, jer tu govorimo negdje oko 30 km, jedna i drugi natječaj oko 30 km cesta, vrijednost radova znači ukupno je preko 8 milijuna eura. Bespovratna sredstva Europskog fonda solidarnosti bila su striktno namijenjena za sanaciju i asfaltiranje oštećenja na prometnicama. Mi saniramo postojeće asfaltne površine. Znate, mnogi građani kažu, joj zašto niste na nogostup, nogostup nije u tome i to se ne smije raditi jer to su europski fondovi i oni strogo moraju biti onaki kako smo ih prijavili. Jasno da imamo želju još napraviti neke ulice, međutim one ulice koje nisu ušle u taj popis, a popis su radili moje kolege i projektanti, doista nisam sudjelovao u tome, ali onaj popis koji su napravili, on je stvarno realan, najlošije ulice smo stavili u to i evo, žao mi je što i druge nisu ulice ušle, ali i ovo što smo dobili je, ja bih rekao, iznad onoga što smo u stvari i mogli očekivati, tako da u svakom slučaju ulice su novo asfaltirane, uređene su, možda ima kakvih nedostataka, bankine će se urediti jasno, evo sad kad se završi kompletno asfaltiranje, smo malo u side notu i onda nastavljamo u stvari sa ostalim radovima, a to je evo nogostup Javorije prema Zdencima, jer tu smo malo zastali, isti izvođač je kao i na obnovi ulica, pa zbog toga i malo evo kasne radovi. Ali unatoč svemu tome skupa na globalnom tržištu jasno nedostatak asfalta, kamena, radne snage, svega toga skupa uspjeli smo napraviti ono što u stvari smo je pred nas bilo imperativ da završimo te ceste u nekakvom roku. Rok je malo produžen i tu zahvaljujem ministarstvu jasno, ali i strpljenju svih građana koji evo će dobiti nove ceste. U općini Brdovec bit će tako obnovljeno 37 prometnica, više nego u bilo kojoj drugoj jedinici lokalne samouprave u Zagrebačkoj županiji. Koliko ja znam da ni jedna, ali evo neću to tvrditi, mislim da mi ovdje u Brdovcu imamo više obnovljenih ulica i više novaca smo dobili nego svi zajedno na ovom području, ali evo to je tako ispalo, malo našom zaslugom, malo možda srećom, malo evo jednim drugim, jasno i našim zaposlenicima koji su se stvarno potrudili da to sve skupa apliciramo i dobijemo. Nezadovoljstvo je uvijek moguće i razumljivo je, mještani hoću bolju cestu, širu cestu i nogostup, sve oni žele i ja želim, međutim moramo biti zadovoljni s ovim što smo dobili, a oni koji nisu dobili obnovu svojih ulica ispred svojih kuća, nažalost, evo, svi nisu mogli biti uključeni u to, ali vjerujem da smo napravili dobru i veliku stvar, jer toliko obnovljenih ulica odjednom, znači preko 8 milijuna eura, to nismo mogli sa svojim proračunom u sljedećih 10-15 godina.
Radovi su se odvijali na području čitave županije, a samo u općini Brdovec su utrošene tone i tone asfalta, tako da nije ni čudno da se sve nije moglo obaviti u predviđenom roku. Pa evo, kad sam razgovarao sa izvođačem radova, onda sam pitao koliko to je u stvari asfalta. Ovaj jedan izvođač radova koji je od tih 5 miliona i 600 tisuća eura, on mi kaže da je to negdje oko 1500 kamiona asfalta. Samo da ljudi steknu dojam koliko je to posla, koliko je to obiman posla. Mislim, nije to ono sad malo ćemo staviti asfalta pa to bude tako. Ako neki evo, vide kakve su ceste, neke su ceste i duboko raskopane, zamijenjeni kompletan sloj asfalta, ispod asfalta. Tako da, to su ozbiljni radovi, jasno da postoje određeni problemi, ja sam zadovoljan sa izvođačima, zadovoljan sam sa učinjenim, ono sve što nije dobro, to ćemo popraviti i u konačnici dobili smo nešto što iskreno ćemo nismo ni očekivali. Ali, dobro je odrađeno. Izvođenju radova na ruku nisu išli ni vremenski uvjeti i mnogo padalina tokom proljeća, ali najbitnije je da će mnoge ulice biti presvučene novim asfaltom, što općinu neće koštati apsolutno ništa.